Jeste li razumjeli navode svoga branitelja? Jesam, bitno jesam. Da li se slažete s njima? Ne. Toga se do sada pribavljeno vještačenje smatra nelegitimnim, nepotpunim, kontradiktornim i nevjerodostojnim, te je potrebno obnoviti vještačenje sa istim ili drugim vještacima, a sve u svrhe kako bi se utvrdilo da sam ja bio i ostao potpuno zdrava osoba. Nadalje valja istaknuti da je Županijski sud u Splitu proizvoljno isključio motive i uzroke događaja, te nije raspravio i razjasnio pitanje počinitelja i svih sudionika u inkriminiranom događaju, već se selektivno fokusirao samo na trenutnog okrivljenika. Neosporna je činjenica da ovo za što sam ja optužen ne može počiniti samo jedna osoba. U nedostatku počinitelja skupilo se sa ceste mene da ja kao mali Oliver Twist nagrabusim za svih. Točno je da sam ja imao motiva da se osvetim stradalim osobama, ali to ne znači da sam ja pucao njih. Optužba je nedokazana i ja negiram počinjenje djela koja mi se stavljaju na teret. Takav režim nije primjenjivao ni Staljin. Uopće je upitno tko je ta osoba sa snimke. I treće, a što je 100%, to je da je ta snimka nezakonit dokaz. Te je potrebno obnoviti vještačenje sa istim ili drugim vještacima, a sve u svrhe kako bi se utvrdilo da sam ja bio i ostao potpuno zdrava osoba. Sam kriv za djela koja mi se stavljaju na teret, a ukoliko moja krivnja leži u tome što sam ja živ, onda sam kriv i ja želim da vi meni povisite kaznu na 50 godina.